Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal Ekstra Scena. Veliki pozdrav za sve vas. Sad nije pretužno poslije toliko borbi, poslije toliko uspona i padova, poslije svega da nas život stavi ponovo na dvije različite strane. Pretužno je tješiti nekoga, a u sebi plakati kao dijete, ali bez suza. Pretužno je razdvajanje dvije duše koje se vole bezgranično. Pretužno je uvijek se boriti i uvijek gubiti. Zar nije više previše bola i patnje? Zar je moguće da neko ko malo osjeti sreću, uvijek mu se vrati duplo veća patnja? Zar nekad ljubav zaista nije dovoljna? Veliki pozdrav!